167. Alegorija sjedinjenja duševnih opreka u alkemističkom umijeću. Rosarium Filozoforum, godine gospodnje 1550. U pozadini kralj mora zazivajući u pomoć. Sprijeda njegov obnovljeni lik s okruglim rotundum i golubicom duha svetoga. Columba Spiritus Sancti. Trismosin Splendor Solis, ljeta gospodnje 1582. De kralj i kraljević. Kao što u hajle leži skrivena ognjena jezgra, tako u tamnoj vodenoj dubini mora leži kraljević kao mrtav, ali ipak on živi i doziva iz dubine. Slika 166. Onoga tko me spasi iz vode i preveze na suho usreći ću trajnim bogatstvima. Vidljiva je veza s Rexom Marinusom u viziju Arisleji. Arislavus priča o svojoj pustolovini kod morskog kralja, u kojega carstvo ništa ne uspijeva i ništa se ne rasplođuje. Jer tamo nema filozofa. Samo se istovrsno miješa, zbog toga ne dolazi do rađanja. Tako kralj na filozofski savjet mora pariti Tabritiusa s Bejom, svoje dvoje djece što ih je nosio u svojemu mozgu. Slika 167. To što je kralj Exanimis, to jest mrtav, ili njegova zemlja neplodna, znači da je skrovito stanje pritajenosti i mogućnosti. Tmina i morska dubina neće značiti ništa drugo, već nesvjesno stanje sadržaja koji je projiciran, nevidljiv. Ako takav sadržaj pripada cjelini osobnosti i ako se projekcijom samo prividno izdvoji iz cjeline, između svijesti i projicirana sadržaja uvijek dolazi do privlačenja. To se većinom očituje u obliku očaranja. Alkemistička alegorija izražava tu činjenicu kraljevnim zovom u pomoć iz dubine odcijepljena i nesvjesna stanja. Svijest bi trebala slijediti taj zov. Kralju bi operar i regi trebalo učiniti uslugu, jer to ne bi bila samo mudrost, već i spas. Ali to znači nužnost silaska u mračan svijet nesvjesnoga. Obredni čin Hatabasis, Eis, Antro, pustolovina noćne plovidbe, slika 69, 170 i 171, koje je cilj i završetak obnova života, uskrsnuće i pobjeda nad smrću. Slika 172, 174, 177. Arislaus i njegova pratnja upuštaju se u pothvat koji prvo završava katastrofom, naime smrću Tabritiusovom. Taj smrt kazneni posljedak rodoskvrnog konjuktio opozitoru. Slika 223, 226. Par brat-sestra alegorija je za zamisao o oprekama uopće. Temnogostruko variraju kao suho, vlažno, vruće, hladno, muško, žensko, sunce, mjesec, zlato, srebro, živa sumpor, okruglo, četvrtasto, voda, uganj, ishlapljiv, težak, tjelesno, duhovno itd. Regius Filius, pomlađeni oblik oca kralja. Mladić se rado prikazuje s mačem i označuje duh, dok otac označuje tijelo. U jednoj varijanti viđenja, vizio, sin umire tako da za vrijeme snošaja potpuno nestaje u bejnu tijelu. U jednom i drugom prikazu proždire ga otac, slika 168, ili se sunce utapa u Merkuru, ili ga progutaju lavovi, slika 169.
Tabritius je muško duhovno načelo svjetla i logosa koje kao gnostički nous propada u zagrljaju naravi fizis. Smrt je dakle izvršeni silazak duha u tvar. Grešnost toga čina alkemičari su do duše često prikazivali, ali ga po svemu sudeći nisu posve shvatili. Upitnik. Zbog toga racionaliziraju ili ublažuju po sebi odbojno rodoskvrnuće.